Prije 4 godine započeo je projekt širokopojasne infrastrukture, a sukladno dogovoru s jedinicama lokalne samouprave potpisan je sporazum o prijenosu nositeljstva s Dubrovačko-neretvanske županije na grad Dubrovnik. To je dobro i zbog toga što i zapravo i moralo je tako biti zbog činjenice da će biti ograničena, kako sad najavljeno, sredstva za svaki pojedini projekt, tako da se ne bi dogodilo da jedan projekt, da recimo dva projekta koja bi se radila skupa ne probiju taj iznos pa da onda ne dobiju dovoljno sredstava. Župan je istaknuo kako omogućavanje širokopojasnog interneta ima izravan utjecaj na povećanje BDP-a, a dubrovački gradonačelnik napomenuo da će se raditi temeljito kako bi se dobila potrebna sredstva. Činjenica je da se radi o investiciji procjeno negdje oko 13 milijuna eura za područje grada Dubrovnika, općine Župa Dubrovačka, općine Konavle i općine Dubrovačko Primorje. Uistinu se radi o velikim novcima koje možemo dobiti. Dubrovačko-neretvanska županija i dalje ostaje koordinator projekta razvoja infrastrukture širokopojasnog pristupa.